Ovdje imamo jedan splet zmija. Pošto kažu da ne valja ubijati splet zmija, ne valja ni zmiju ubijati. Ja sam pohvatao u ovu. Iskreno ne znam gdje će se ove dvije zmije, ali možda je najbolja opcija da ih pustim u potok. Tako da će tu imati i vode i skloništa i nisu nam baš uz kuću.